Dobro jutro. Danas radimo svinjski vrat s povrćem iz pečnice. Za to nam je potrebno svinjski vrat bez kosti, zelene masline, krumpir, mini rajčice, senf, češnjak, luk, pivo, grančica ružmarina i povrtni dodatak jelima. Režnjeve češnjaka smo očistili i po dužini prerezali po pola. Sada vratinu vrhom oštrice noža izbodemo na nekoliko mjesta. Nabodemo je češnjakom. Sada meso izvana posolimo, popaprimo. Utrljamo povrtnim začinom. I premjestimo u posudu za mariniranje. Dodamo koju grančicu ružmarina, a u zdjelicu sa senfom ulijemo malo pive. Sastojke izmiješamo pjenjačom. Dobivenu mješavinu prelijemo preko mesa. I ovako pripremljeno meso stavimo marinirati u hladnjak na 3 sata. Neposredno prije kraja mariniranja krumpir i luk smo očistili. Krumpir smo narezali po dužini na četvrtine, a luk na kolutiće. Sada krumpir posolimo. Prelijemo sa malo maslinovog ulja. Preko njega stavimo luk. Preko luka stavimo masline, cijele mini rajčice. Na to stavimo meso. Dodamo grančice ružmarina. I stavimo peći u pečnicu zagrijanu na 190 stupnjeva. Nakon 20 minuta meso prelijemo vrelom juhom i nastavimo ga peći povremeno podljevajući po potrebi. I nakon otprilike 2 sata jelo je gotovo. Povrće smo stavili na tanjur, meso smo izvadili na dasku. Sada ga narežemo na tanke kriške. Odreske stavimo na tanjur. Prelijemo ih sa još malo umaka od pečenja. I uz ovo jelo preporučam bijelo vino Graševinu. I to je to. Dobar tek!